Poštovanje cijenjene gledatelji, pred vama je nova emisija Sportsko jutro. Moje ime je Tvrtko Puljića, sa mnom je u društvu novinar sportske novosti. Moj dragi kolega Damir Dobrinić. dobro jutro. Dobro jutro svim gledateljima, dobro jutro tebi Tvrtko. Je jedno kišno jutro, nakon ovih nekakvih tropskih uh, vrućina, malo smo se i rashladili, a zapravo smo i mogli uživati u igri Hrvatske nogometne prestacije jučer, pa ćemo i s time otvoriti završila je ta prva runda kvalifikacija, odnosno skupine Europske lige, lige i nacionalu. Lige nacija. Tako je, nakon poraza u Portugalu 2-1 koji je bio korektan u korektnoj utakmici. Odigrali smo jučer jednu utakmicu s kojom smo svi zapravo bili malo iznenađeni, pa ja bih rekao i Zlatko Dalić. On zapravo ni sam nije očekivao da bi se to, te stvari koje mijenja u sustavu igre mogle toliko dobro pokazati već u drugoj utakmici zapravo tog sustava od tri zadnja branića, pa i neki novi igrači su se tu nametnuli, profilirali. Kako si ti to vidio sve ukupno? Vidio sam ko jako velik plus. A, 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 ako uzmemo obje utakmice u odnosu na Europsko prvenstvo što smo gledali, ovo je veliki pomak. Jedna druga Hrvatska rastrčana s nekakvom idejom, s nekim pomacima iz utakmice u utakmicu. Isprobani su i ti igrači, kako kažeš, napravi, da li će napravio ono što uvijek radi. Znači, opipava bilo javnosti. Znači, on je napravio sve što bi napravilo 90% ljudi koji to prati. Pongračić je bio nešto slabiji u Portugalu. Idemo vidjeti Čaleta cara. Pjace nema. Zašto ne igra pjaca? Pjaca protiv Poljske odigra. Vidjeli smo Baturinu kako izgleda. Ajmo vidjeti dva sučića. Svaki je dobio po polovrijeme tu. Matanović zabljesnuo je u Lisabonu. Idemo vidjeti kako to izgleda od početka. Kramarića nema. Petković nije dobio priliku u Portugalu, idemo sa vidjeti sa Petkovićem. Znači, on je sve istestirao, praktički šta je trebao istestirati. I taj test je ispao stvarno jako dobar. Pobjerili smo Poljsku, koja nije bez azla, nije, ne treba sad gledati, nismo mi dobili nekakvu veliku reprezentaciju, A smo dobili dobru reprezentaciju, zasluženo, dominirali smo od početka do kraja. Ma meni je čak ta Poljska izgledala bolje nego što je izgledala tijekom Eura. Da. Pogotovo s tim što su dobili veliku injekciju u tom ljevom beku iz Rome, koji je odličan igrač, no, koji je stvarno igrač zilevski, za kojeg će se još itekako čuti. Tako da, mislim tu je dalje Lewandowski, levan, le, okej, okay, Zielinski nije u nekoj formi jer ne igra u klubu. Međutim, to je jedna kompaktna ekipa koju je dosta teško razbiti. Tako nije je. Poljska bila loša. Tako, da. A mi smo napravili to što moramo raditi. Uzeli smo loptu, i kontrolirali to radili smo vodili smo su na naš mlijek i ispalo je eto Kažem. Naravno, moramo se dotaknuti Luke Modrića. Mislim, privilegija je gledati čovjeka još jednom u ovakvoj utakmici. Ja ne znam koliko će biti ovakvih utakmica do kraja njegove karijere, gdje će doista on svu svoju raskoš, svu svoju inteligenciju nogometnu, svu svoju moć pokazati ko što je uspio pokazati to jučer. Marcelo Bjerisa je rekao prije nekoliko dana, čini mi se, ili sam ja to tek ubrao prije nekoliko dana, on je ono što svi zovemo osam. Znači, brani kao šestica, a napada kao desetka. Tako, I tako. to je prototip tako. E, to je bio Luka Modrić koji je bio jučer. To je bilo stvarno fantastično. Da, nevjerojatno. Ja se, možda sam, se malo sam se zaletio. Sigurno sam se malo zaletio u petak ovdje kad sam rekao da imamo samo dvije svjetske top klase gvardiola i Kovačića u ovom trenutku. Ovo kako, kako je Luka odigrao protiv Poljske, to je to. Top klas. Ja. 98 od 103 točnih dodavanja. 5 od 5 duge lopte. Ma istrčavanje na... Dobivanje duela, stvaranje šansi. Onda zabije ovakvu golčinu. Mislim. I onda jedini što je tu problem kad neko uz njegovo ime vidi onu zagradu gdje piše tako je. 39 od ponoći. Tako je. Međutim, doista on igra ovoga tako da, da na ovaj način može igrati još dosta dugo. Pogotovo zato što je nekako te konce igre, barem je takav dojam nakon ove dvije utakmice, nekako selektirao prema Kovačiću. Znači tu je Kovačić sad taj i on je uz njega da mu pomogne. Da mu, tako je, tako je bilo pogotovo u Portugalu. Evo već jučer, već je njemu ta malo sjena pod navodnicima u koju je ušao da bi, da bi Kovačić tu preuzeo, opet se Modrić tu nametnuo. Moram vam pomoći, moram povući, opet je bio taj. Ne znam, ovoga. odigrao je sad u ove dvije, znači nakon Portugala odigra, to je trošenje ogromno. Mislimo se, ili možda bi trebao krenuti sa klupe, malo preveliko trošenje. Jel zapravo taj sistem koji je u Realu, gdje on igra zadnjih pola sata i mijenja utakmicu tih zadnjih dakle. pola sata, on to radi kontinuirano, to je ono što se možda malo je prošlo ispod radara, ali on u tom realu kad ga Ancelotti stavio igru, on promijeni tijek utakmice. Bilo da se treba čuvati neki rezultat ili treba da od nekakvu dodatni gaz da Tako se krene. Mus, znači on je to radio i, i u toj ulozi je jako dobar. Mislim, to I, nije je, zira. pomaže realu, nema tu sad kako real izgleda, vidjet ćemo. On je sad u dvije utakmice za Hrvatsku je odigrao više minuta nego pet utakmica za real. Realu ne ide. Real radi novu priču. Vidjet ćemo hoće će, li je moći izgraditi bez... Luke Modrića. Ne znam, hoću reći sa Lukom Modrićem u malo važnije da, da, ulazi da, od da, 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 da. Jel, kažem, ima to. Mi imamo sreću da je on još uvijek ovdje i doista se ne treba ni pred njega stavljati stalno nekakva ta pitanja koliko još jer ti kraj da. ovo ono. Ono što je on sam rekao, ajmo utakmicu utakmicu pa vidjeti. Mislim da je on preveliki sportaš i preveliki nogometaš. Kad, sam, kad da sam ne bi shvatio u nekom trenutku, je vidi ja sam tu teret. Tako da, dok je gotovo ovako, mislim da treba tu priču puštati ovoga da ide. Slažem se, ne. Čestitamo mu sad 39. rođenan, kako to izgleda, za godinu dana ćemo mu čestitati će 40. također mm. u dresu reprezentacije. Jer... E, jedna se stvar dogodila koja je, pa ja mislim prvi put u povijesti Hrvatskog nogometa, da je starter na m, utakmici, na tjetateljskoj, znači na utakmici za bodove, bio čovjek koji nije prije toga odigrao niti jednu minutu prvoligaškog nogometa. I ostavio je sjajan doma, govorimo o Igoru Matanoviću. Da, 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 da. E, Igor Matanović, to je ono što smo vidjeli ove dvije utakmice, on je imao u pola sata u Portugalu pet udaraca, jučer sam udaraca, direkta, ne boj se ničeg. Napada prostor, briljantno. Napada prostor, da, mislim, ja od Mandžukića nismo imali takvog napadača ne, koji ne. tako napada prostor. Tako je, ne. Imali smo realizatora mislim on tek treba doći do te nekakve situacije u kojoj će on i te sve šanse u kojoj dođe pretvarati u pogodke. međutim kad netko toliko često ulazi u šansi dogodit će se i to mora se dogoditi, mora da. se jednostavno dogoditi da. ne komplicira nema on je imao u Portugalu ja mislim da je pet dodavanja uopće imao jučer imao 12 dodavanja znači nema komplikacija mm. centafor točka ja, da, i sam. čak se možda ja, ja kad sam vidio prvi sastav ja sam se jako upitao kako će on i petković funkcionirati zajedno jer on isto zna izaći primiti loptu odložiti ne. je nekako su slični malo po profilu ne totalno slični ali je onako nisu da. na prvi pogled hoću reći ne izgledaju ko dvije kompatabilne špice međutim taj altruizam neki Petkovića koji on ima u sebi je možda i pomogao i Matanoviću i to djelovalo vrlo skladno. Petković je igrao, ajmo reći, za Matanovića. Da, tako da i To da. je to što Petković ima i mm. zato, je, zato je tu. Ovoga, Matanović, 21 godina, što si rekao, on je zabio u cijeloj svojoj seniorskoj karijeri do sad 18 golova. Od tih 18 golova je zabio 17 u drugoj Bundesligi. Jedan sad je zabio za Eintracht u kupu. On je trenutačno je drugi napadač u Eintrachtu. Znači, S tim da je Eintracht doveo napadača iz Paris saint koji ima ovoga... a, mislim koji je doveden da bude prva špica. Startna pozicija Kitike tako je da bude tu. Vidjet ćemo kako će se to razvijati. Ovo što gledamo, mi imamo napadača, o kojem ne trebamo brinuti za budućnost, jel to je... Pa na kraju tema koliko sam ja uspio shvatiti, bio na nekakvom radaru Dinama i Dinamo je oko njega nešto i gradio priču ukoliko bi Petković otišao kao da bi ga doveo kao tu prvu špicu. Na kraju je on otišao u Eintracht o... i sad, vjerovatno će to što je odigrao za reprezentaciju pomoć njemu i status u Eintrachtu i tu će dobijati minute, to je sigurno. Da, da, ali ovako kako igra, ako tako se ponaša na trenizima, ako tako igra u Eintrachtu, ne vidim način, ne vidim mogućnost da on tamo neće dobiti veću priliku. Sad, kažem, polako, vidjet ćemo. Petković je dugo po Italiji se mučio. Igrao po kluba i nije ga išao u gol. Prošlo neko vrijeme, došao, vratio se u Dinamu i postao je prvi centar for reprezentacije. Tako da, polako, vidjet ćemo. Poljska, odlična, odlična predstava Hrvatske. I stvarno vidi se da to Dalić nije pogriješio, da pa će naprave pravu stvar. On je razmišljao, hoće možda vratiti na igru s četiri. Ako si već nešto počeo graditi, onda to istestira Ma, kako treba. Mislim treba, treba, treba usirati. Ja sad ne znam da li je to zbog sustava, da li je to zbog njihovog pristupa, ali ajmo se, ajmo vjerovati da je to zbog sustava. Mislim, Hrvatska je jučer igrala puno brže u tom sustavu. Pogotovo što ti imaš ta neka dva stopera koja su u stanju sudjelovati u igru. Mislim, tu ne treba zaboraviti, ok, s jedne strane je znači Guardiol, s druge strane je šutalo, ali na tu stranu na kojoj je šutalo, to Stanišić može igrati bez problema i sad kad se Stanišić oporavi, će imati još jednog prodornog igrača naprijed koji opet ima obavezu tu defenzivno da se zna vratiti, ali dobijamo novog igrača u veznoj liniji koji može prenijeti loptu. Mislim, Tako. to u perspektivi izgleda dobro. U perspektivi izgleda jako dobro i to je, recimo, jučerašnja dobra pouka, ja mislim da za budućn iza. Znači mi protiv reprezentacija s kojima smo al pari ili smo malo bolji. Mi moramo igrati sa centarforom. Jel ono što smo vidjeli u Portugalu, mi dobro smo igrali. smo igrali iz dvije polušpice, ok. Tako, bezopasno, jalov si, ne prijetiš. Znači ti moraš imati nekog ko, ko ti donosi tu prijetnju. Sad target mena nekako. Target da. mena, tako je. Sad vidiš da to imaš. Ok, tu je i Budimir, nemojmo zaboraviti. To je jedan od najboljih sa španjolskog prvenstva, ani. Hmm. Tako da, treba naći takvu neku, nije to lako naravno, ali treba naći tu neku kombinaciju di ti u veznoj liniji dominiraš, šta sa Kovačićem i Modrićem koji je ovakav. Naravno, to je trošenje ogromno. To teško je očekivati da oni svaku utemicu to odrade na taj način. Ali kad oni to tako odrade, moraš imati u napadu prijetnju. Sad, bilo bi naravno bolje da imamo tu i krila koja su brza, gdje ćeš dobiti to, ali to, nažalost, to ovoga. Dobro, to se isto može skompenzirati s tim nekakvim wingbackovima koji, ajde, nisu toliko, znači da jedan na jedan mogu otići i napraviti višak protiv koga bilo, ali je, opet ovdje mogu, pogotovo pjaca. Pja, pjacu bi ja zapravo pohvalio na ono što je igrao jučer, jer je on defensivno se strašno puno trošio. Ja vjerujem da su svi vidjeli i na klupi naše reprezentacije, naravno, nakon 10 minuta da taj mali ljevi bek je paklen Znači tu je pjaca se morao itekako kako potrošiti da. u toj defanzivi jer smo tu mogli velikih problema imati. Slažem se. To je jednostavno reprezentacija, to je žrtva. Moraš pomoći tamo di moraš pomoć, di izbornik od tebe traži, di momčar od tebe traži. To je pjaca napravio. Nije pjaca jučer odigrao prema napred fenomenalnu utakmicu. Ali to što kažeš, pomagao je gdje je trebao, zatvaro je, je Naravno, nije on bek, neće ga zatvoriti. Zalevski Mm, to yes, osjeti, to su yes, no. pravi igrači osjeten. Ali napravio je sto posto angažmanom, Ma, to Mislim, je to. apsolutno pozitivna ocjena i to, to, je to pozitivna ocjena i, i za pjacu. Ok, uh, jučer je završilo uh, i trodnevno događanje Hanžekovićevog memorijala u Zagrebu. Bio je uh, jedan spektakularan miting u Savu, pune tribine, Zagreb voli atletiku, Sandra Per Sandra nije više Perković. <laughs> o, nije uspjela pobijediti čini mi se 12. put o, u svojoj karijeri u Zagrebu, ali je bila je ovdje suočena sa svojom najvećom konkurenticom mm. Voleri Olman koja je bacila dva hica koja su oba dva ta bila bolja od Sandrenog najboljeg kica. Međutim kad izgubiš nekakav miting, ga bati 67 metara, odnosno malo više od 67 metara, Sandra nema biti na ništa ovoga kivna, jer da, mislim da dala, ne ne dala ne je sve od sebe. Apsolutno. Oman u ovom trenutku čini se boljim. Sad kao ka kaže Sandra, o, igramo, igramo, bacamo u petak u Briselu pa ćemo vidjeti za koje će tu biti bolji. Znači, dala je sve od sebe, bacila je koliko može, u tom trenutku najbolje. Drugo mjesto, drugo mjesto, to je to čestitke, ona bolja si bila, idemo dalje. Nema, uopće, ne znam, bez predmetno uopće govorite o ovoga, Na, nekakvom gubitku ili... Druga nekakva važna stvar što se tiče hrvatske atletike dogodilo se u utrci na 200 metara da. gdje je Roko Farkaš, čovjek koji je u skoku u dalj osvojio zlatnu juniorsku medalju na nedavnom svjetskom prvenstvu do, 19 godina, do 20 godina u Peru, sad je srušio i hrvatski rekord dugogodišnji hrvatski rekord kojeg je Željko Knapić držao tko zna kad. Tako je. E, u, I to samo znači ta njegova svestranost i ta priča koju on cijelo vrijeme vrti. Ja sam desetobojac da. i to je moj cilj. Međutim, on je, je odlučan očito u svim tim disciplinama gdje treba brzina, gdje treba eksplozivnost. Je, je, ono, svaka mu čast, opet je srušio taj rekord. E, bit će strašno zanimljivo vidjeti kako će se razvijati ta karijera. Jel? to što pričam, 8-15 skače u dalje. Rekorder je hrvatski na 200 metara, ali njemu je priča Los Angeles, desetoboj. želim da se to boj. Di je on tu, ajmo reći, kako ja to gledam, rezultatski, di bi on bio najbliži nekakvom svjetskom vrhu, na to bi se trebalo ovoga... Na to bi se trebalo koncentrirati, mm, mm. jer ovo ne znam, ne <laughs> znam. ja doista ja do ne znam sad ono trebalo bi ga vidjeti kad krene u taj desetoboj, ali to niti, ni ja nismo iz tog <laughs> sporta direktno, tako da ne znamo kakav je on tim batačkim disciplinama ne. koje su isto tako vrlo važne u da. U ovim ekskluzivnim, brzim, tu je očito top. top. Sad, ovo sve treba, ali naravno deset to jedna kompleksna. Sad malo kuglu, pa malo koplje, da, da, pa da, da. disk, pa skači sa motkom, Cijesko pa skači bez potke. Da, da, da. Ali dobro, ajmo, ajmo to pričekati i vidjeti. Uglavnom, pozitivna je slika bila cijela ova tri dana oko toga bit bitinga. Zagreb nekako živi s tim. Živi, živi, ne treba. To je velika stvar za Zagreb, velika. Evo, jučer je, opet su i rezultate su bili dobri. Mislim da je osam rekorda mitinga mm, sa mm. subotu sa Krauserom da je... Ja, ja, Krauser koji je bacio isto sjajan hitac, okay. mislim, to je... Ali dobro, mislim, on je posebno napaljen oh. kao i svi bacači kogle kad dođu kad kraj dođu. fontana, oni, oni tu daju ovoga sve, maksimum. Tako ovdje. je, taj podatak da je to treći, naj, ako gledamo samo četiri najbolja bacača, njihove hitce, da je to treći najbolji Najbolji miting u povijesti, mm -hmm, mm -hmm, mislim da je to dovoljno, da govori koja sve. je to razina. Da, da, da. Je to? Svakako se trebamo osvrnuti i na završetak Paralimpijskih igara u Parizu, Hrvatska se tamo vraća sa četiri medalje, mislim da smo, da su naši sportaši, mislim na Paralimpijskim igrama doista ona floskula koja se veže uz olimpijske igre, važno je tamo doći sudjelovati, ovo ovaj je stvarno podvijek uspjeh samo da dođeš tamo. E sad kad još osvojiš medalju što su uspjeli ovoga Anđela Mužinić, Vincetić, deni Černi, Dino Sinovčić i Luka Baković, to je stvarno za naklon. Pogotovo naša stolnotenisačica tenisačica koja je u zadnja dva meća dobila Kineskinju i Korejku, što doista u stolnom tenisu treba moći, znati i uspjeti. Je, fantazija, svaka je čast, ono i svima koji nisu osvojili medalje, posebno ovima šta jesu velika stvar ovoga. Njih 22, ja mislim da je ih je otišlo, vratili sa četiri medalje. Ma odlično, Ne, ne nema se šta reći. Split, opet dominacija, da, tri da, medalje, da, četiri, evo. Ovoga, Deni Černi je prekinuo grubišnom polju, je ovoga donio, da, <laughs> prekinuo dominaciju da, da. Splita, ali svakan čas, svano svima, velika je to stvar i kakvi su to tek napori mm -hmm. za doći tamo, za biti uspješan tamo, Ma ne, apsolutno, to je nešto što treba pokloniti. Ono što je još jedna lijepa stvar, nakon dugog niza godina nekakve praznih ljeta što se tiče mladih selekcija u Hrvatskom vaterpolu, vaterpolisti do 19 godina su osvojili europsko srebro i ovoga poslali poruku da se nikako budućnosti ne trebamo bojati u tom sportu, da će vaterpolo biti i dalje jak i dalje snažan jer mislim mi za dolazi jedna generacija tiče neki od tih dečki će vjerovatno već u sljedećem olimpijskom ciklu su već itekako zauzeti mjesto u Hrvatskoj reprezentaciji. Tako je, zanimljiva je priča baš ovoga, hm. naš kolega Dejan Bauer napravio odličan intervju sa Zoranom Bajićem, hm. izbornikom te reprezentacije koja mi uvijek gledamo vater polo, tu smo uvijek dobri. Znači, mi smo, ovo je prva zlatna medalja naša u povijesti juniorski predstavnici Europe. To je Da, prva... što zvuči nestvarno. nestvarno stalno smo mi tu. Da. Ne, nije baš to tako. Uh, od 2017. nisu neki naši mladi osvojili medalju nikakvu, mm -hmm. tako da, to je razina. I tu di on govori, znači mi kad smo krenuli s pripremama, to je bila vrlo heterogena skupina. Znači to su dečki 17, 18, 19 godina. Znamo kakvi su dečki od 17 i 19, 19 da, godina. Da, da. I to treba uklopiti, to treba uigrati I kako je išlo vrijeme, ta homogenizacija, znači s njima moraš puno priča, moraš puno raditi da bi ih... Do, do istog cilja i da bu, zapravo funkcioniraju kao momčad, ne da, kao je. skup pojedinac. I to je ta priča, ajmo reći, to je taj, ta srž sporta. Ako želiš imati uspjeh u momčarskom ekipnom sportu, ti moraš biti jedno. Nije bitan jedan igrač, dva igrača, nego to mora biti mora Nikun, biti jedan na. skup savršeno konfiducijan. I to su dečki napravili ovoga u, u Burgasu. Super. E, ovoga vikenda su završila i dva velika međunarodna natjecanja. E, završio je US Open s pobjeda Marije Sabaljenke i Janika Sinera, oko kojeg je bilo pa ja mislim najviše kontroverziji nakon dugo dugo vremena uoči nekog velikog grand slema. On je znamo svi tu priču oko dopinga koji mu je pronađen. On je tvrdio da mu ga je prenio nekakav trener ovoga, fizioterapeut Slučajno. koji je sluč, slu, slučajnosti to prenio na njegovu kožu gdje ovo ovaj ima otvorenu ranu. Uglavnom, jedna onako priča koja je pomalo SF. Ja doista ne znam što se to dogodilo. Činjenica je da je to ATP kao organizacija progledao njemu kroz prste, da li mu je savjetovano da ne nastupi na olimpijskih igara, jer se u to vrijeme sve to odvijalo negdje. Ne, Međutim, dobio je dozvolu za US Open i na kraju je pokazao tamo pogotovo s nekakvim ranim ispadanjima i Alcaraza i Đokovića. Otvorio mu se put i uspio je osvojiti je uspio, svoj Grand Slam. Možemo samo zamisliti koji je to pritisak njemu ovoga, pri svakom izlasku na teren bio takve priče, ne, uopće, mislim, teško je sad reći, ono, ATP oprostio mu, ja mu reći, progledao kroz prste, što vjerojatno ne bi 99% tenisača progledao, njemu je, Ma dobro, ETP ima već dugi niz godina su, suočavanje s takvim nekim slučajevima dopinga koji su na kraju svoje autobiografije Andreja Gasi prije nekoliko godina napisao da je ono, on imao suradnju s ATP-om kad je pronađen, on je konzumirao narkotike, da. što je kasnije priznao u svojoj autobiografiji i tu se ETP ponio onako, budemo mi to sve gurnuli. Tako, tako Prevelike sto zvijezde je da bi se njima isplatilo njih kazni, tamo reći tako to izgleda. Sad opet, evo, baš sam čitao sam ovoga njegove izvije nakon finala gdje je sa Fricom se poigrao. Frica Amerikanac, do, domaći teren. Kaže, siner, publika mi je bila dodatni puls ova dva tjedna. Ne mogu, igrao sam protiv Amerikanca u finalu, ali ne mogu reći koliko su bili navijači korektni prema meni. Svarno im hvala. Znači, dok s druge strane puno kolega njegovih ga ovoga, kritizira, puno medija se tu protiv njega stalo, Publika, znači Amerikanci znamo kakvi su. Teško im je, teško im je ovoga, nešto naredi da se ponašaju tako kako bi se trebali ponašati, oni su njega podržali. On je dobio pljesak, Znači u konačnici, u konačnici. No, ljepa... u konačnici mislim da je dobro za sav taj sport jer ta nekakvo rivalstvo koje će se vjerojatno graditi oko Alkara za sinera no. u sljedećim godinama bi taj sport trebao opet držati na toj razini na kojoj su bili dok su vladali svjetskim tenisom Federer, đoković i Nadal. Tako da, tenis će samo nastaviti. Za tenis razstav. je to dobra, dobra stvar. želio bi još da se dotaknemo Primoža Roglića, koji je osvojio Vuelta, slovenski biciklist koji je imao težak pad tijekom, tijekom ove sezone i ono što je sad jedna fantastična situacija, znači slovenski biciklizam je ove godine osvojio sva tri Grand tour Znači, uh, tada je Pogarič, Pogačar osvojio od Giro d'Italije, Tour de France, sad je Primož Roglič osvojio u Eltu. To je četvrta nacija u povijesti koja je uspjela u jednoj sezoni povezati sva tri Grand Tura. Prva su bili Francuzi, onda su iza toga bili Španjolci Englezi, ne, i na kraju Englezi. I sad se slove, mislim, to je u sportu koji je tako velik, tako rasprostranjen Jedna nevjerojatna priča. Nevjerojatna priča. Znaš kako pišu amerikanci, to vam je Slovenija, to vam je država koja ima stanovnika kao New Mexico. Da, da, otprilike, e. Tako da, nevjerojatna priča. On je sam, evo ga, Roglić je četvrti put je u Eltu. To je ja mislim da je samo, samo jedan španjolac, to Eras napravio mm. početkom mm. ovog stoljeća. Nevjerojatno, ne znam, ne znam. Ti si pratio, imao si, si ovoga dodira s biciklizom, koja je tu, koja je ta njihova ovoga tajna? Pe ja ne znam, mislim, Primož Roglić je cijela njegova karijera je zapravo krenula kao skakača na, u skijeske skokovima gdje je doživio jedan ozbiljan pad i nakon toga se posvetio toj rehabilitaciji biciklu i to, to ga je nekako dobilo i mislim, i tada je zapravo on prvi iskočio, tada je Pogačar i iza njega se pojavio, ne, tada je Pogačar je nevjerojatan talent, tako se nešto nije dogodilo a ja se ne od odkada u tom sportu i oni dominiraju i svaka im čast. Svaka čast, to je. Ok, ovaj tjedan ovoga se vraćamo ovom klubskom nogometu, znači čeka nas već u petak e, okrša najveći hrvatski derbi, Dinamo čeka Hajduk i vjerovatno ćemo se do kraja tjedna fokusirati na to. A mi smo nekako obradili sve ove lijepe događaje koje su bili iza nas ovoga vikenda. Poštovani gledatelji, vidimo se sutra u isto vrijeme.